Osječko sveučilište u zadnjih nekoliko godina bilježi značajno povećanje studijskih programa. Osim farmacije, medicine na njemačkom jeziku, studija edukacijske rehabilitacije, pet studijskih programa na engleskom jeziku te arhitekture, osnovan je i prijediplomski studij logopedije u sklopu Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti. Zašto su bitni svi ti novi studiji, gledajući sveučilište u cjelini? To je po nama jedna od misijskih uloga sveučilišta, zadržavanje naše djece, zadržavanje mladih ljudi, upravo tamo gdje će studirati, gdje studiraju, da budemo određeni tamo gdje su rođeni, da tamo i ostanu. To je jedna dobra demografska politika u kojoj sveučilište mora voditi računa i vodi. Osnivanje studija logopedije prioritet je Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti u Osijeku. Puno truda uloženo je kako bi studijski program bio dostupan već na ljeto ove godine. Sveučilište u Splitu i Zadru također su imali cilj osnovati studij logopedije, no samo je Osječko sveučilište u tome uspjelo, što daje dodatan podvig ovom velikom rezultatu. Od četvrtka smo vidljivi svakom studentu koji je potencijalno zainteresiran i oni se već prijavljuju. Naša kvota je 40 plus dakle, kvotu koju smo stavili za starije od 25, odnosno to su oni koji su polagali maturu prije 2010. godine i dakle, kvote za Hrvati izvan Republike Hrvatske, ukupno 43 mjesta. Za praktični dio nastave, osim postojeće suradnje s ustanovama u Osijeku i okolici poput Centra za odgoj i obrazovanje Ivan Štark, fakultet u planu ima nove gospodarske subjekte i privatnike koji će po potrebi koristiti studentima. Tako da je to priča koja se razvija i ono što ćemo mi raditi, mi ćemo pratiti potrebe na terenu. Kompetencije naših logopeda su vrlo praktične, primjenjive i gledat ćemo da doista studenti budu uključeni. Prilikom slaganja kolegija vodilo se računa da svi kolegiji, osim oni koji su već zastupljeni na postojećim studijima u Hrvatskoj, budu suvremeni i interdisciplinarni, prije svega u izbornim kolegijima. Program je u potpunosti usklađen sa svim pozitivnim propisima, zakonskim i podzakonskim Republike Hrvatske, ali isto tako slijedili smo zapravo smjernice Europske asocijacije logopeda, jer u Hrvatskom kvalifikacijskom okviru upisan je standard zanimanja logopeda. Prema zadnjim procjenama na razini Republike Hrvatske imamo jednog logopeda na 6000 stanovnika, što dovoljno govori o tome koliko je logopedija deficitarna struka. Dodajemo kako većina logopeda radi s djecom predškolske i školske dobi, a manji broj logopeda radi s odraslom populacijom, za čim je sve veća potreba. Nakon Rijeke i Zagreba, Osijek je tek treće sveučilište sa studijem logopedije.